Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan svima koji nas gledaju. Danas je rođendan jednom gospodinu koji je rođen u Rumunjskoj, pa se zbog toga njegovo ime čita Mirče, Mirče Eliade. On je povjesničar religija, službeno je njegovo zanimanje povjesničar religija. Vrlo je značajan autor za mnoge ljude koji su zainteresirani za različite mistične i tajnovite teme. Rado ga čitaju. Kod nas je nešto slabije prevođen nego što bi trebao biti. Međutim, ja danas neću, samo je Petar Bujas, kojem ja danas neću prvo pitanje postaviti tko je Mirče Eliade, nego ću ga prvo pitati tko je Hermes Trismegistus. Ja ću odgovoriti ovako na to pitanje. Pošto je meni moja kolegica i prijateljica Martina rekla da ovo bude više malo performativni tip razgovora, a manje onako strogo akademski, ili tako bilo? Pa dobro, nekim inicijalnim... teško nam je tu proizvesti. Pa dobro, napravit ćemo, napravit teško, pa hvala Bogu možda. Ja ću a ovako, možda je to čak i predosadno. Apropo Hermesa Trismegistusa, to ću onda nadopuniti. Dakle, ja ću ovako započeti, ako smijem. Evo, neću mi odgovoriti, to se dogodilo. Oće odgovorit će, oće odgovorit će. Ali zašto ovo? Dakle, Mircea, rekla je kolegica, dakle Rumunj, poznata je legenda o tri rumunjska kralja, jedan od njih je Mirča Eliade, drugi je Emil Cioran u francuskom, a inače Emil Cioran na rumunjskom, plus Ionesco. Emil Cioran na rumunjskom. Emil Cioran, također i njegove, nijedan od njih trojice nije klasično književnik. Da, nijedan od njih trojice nije klasično književnik, ali koji bi bio moj mali pledoaje? O kojem sam ja razmišljao. Budući da su svi Rumuni se afirmirali u Francuskoj? Afirmirali se u Francuskoj, naravno zbog srodnosti jezika, međutim, da li su Francuzima, moglo bi se reći, jednu posebnu patetiku, ajmo to tako reći. Zapravo osvježili su francuski duh. Rijetko koji Francuz će vam reći za njih da su Rumuni, svi će ih vrlo rado posvajati. I Francuzi daju potpore za njih da su Francuzi, eto, između ostalo. Ali evo da ja počnem prije odgovora na Hermesa Trismegistusa ili Hermesa tri put velikog. Dakle, ovako. Kaže Cioran, prijatelj, suputnik i supatnik od Mircea Eliadea, kaže ovako, da bi karakterizirao naše stanje, a pritom misli na stanje 20. stoljeća, kaže sljedeće. Posječeno drveće, podižu se kuće, njuške, ljudske njuške posvuda, čovjek buja kao otrov, čovjek je zapravo rak zemlje. Da. E sad... Parazitići. Da. E sada još bi samo ako... Ja to smijem, jel? Naravno. Hermesa. Hermes je malo drugačiji. On je zapravo antiteza ovim mislima. A Mirča Eliade je neka vrsta spone između toga. Spone između tog bezdana koji nas je zadesio u dobu nihilizma koji se zove 20. stoljeće i nekom dobu koja je za sebe mislila da je zasićeno smislom. A sad ovako. Moj prijatelj, kolega... Prijatelj, srpski pjesnik Boris Nad je na tu temu napisao sljedeće stihove, mislim da će biti zanimljivi. Napisao je stihove o mogućem ljudskom putovanju, a glase ovako. Mi plovimo ka Itaki, od obale do obale, od zvezde do zvezde, od vremena do vremena, od jedne do druge negostoljubive zemlje, ka izgubljenim kraljevstvima. Kroz haos i kroz anarhiju u kojoj više nema ni onog dole, ni onog gore. Naš jezik je ruševina znanja, naše riječi su njen šupalj odjek. Naše misli su mutno sjećanje, nemoćne su da iskažu istinu. Nemoćne su da iskažu ko smo i kuda idemo mi ljudi gvozdene rase zatočeni u ovom nesretnom gvozdenom veku. Nemoćne su da izraze neizrecivo. Jedna od glavnih, apropo Hermesa Trismegistusa, tri put veliki, to znači da se smatra da je velik na tri plana postojanja, je upravo bilo suprotno od ovoga što zapravo konstatira Boris Nad i što konstatira Emil Cioran. Dakle, kako spojit nespojivo?
koji je zapravo položaj čovjeka u ovom našem sretnom ili nesretnom svijetu, ako imamo sad neke pretenzije da karakteriziramo život čovjeka u 20. stoljeću, a mi smo baštinici toga, to se malo produljilo u 21. stoljeće, dakle, mahom je to nesretan, kritičan svijet. Da, mi smo svi, kod nas je vrlo popularna, moderno je zaodjenuti se u depresiju. Filozofija je dosta dobar lijek za to. Dobro. Mi ovdje kad nam neko dođe po self-help knjigu, obično izađe sa filozofskom knjigom. To je dosta, mi to koristimo kao terapijsku literaturu. Mirče je zapravo u svim svojim knjigama na različitim planovima objašnjavao kako inicijati daju smisao, poklanjaju smisao svijetu. Dobro. Svijet bez smisla vodi nužno u depresiju. Dakle, svijet bez smisla, kako je to gledao Mirča Eliade, je svijet u kojem je čovjek osuđen na puko postojanje. Trajanje. Dakle, to je trajanje. Dakle, svijet u kojem je čovjek osuđen, on je tu čak i citirao budizam, da ako kaplja rose kapne i onda jednostavno ispari. Dakle, mi živimo u takvom svijetu, on je živio također u takvom svijetu. Svaki sličnom, svijet je takav ako ne postoji osoba koja će mu dati smisao. Upravo tako. Međutim, o čemu se radi? A to je sad, možda su to nasljedna pitanja, zašto je do toga došlo? Dakle, to razdoblje između dva svjetska rata je bilo jedno od najplodnijih razdoblja što se tiče filozofije, što se tiče kulturne antropologije inače i književnosti. To je bio zapravo jedan zadnji ultima ratio, zadnji pokušaj da se neke stvari obnove, kao da su ljudi predosjećali drugi svjetski rat, među ostalima i Mircea Eliade. A prvi svjetski rat, dakle iskustvo prvog svjetskog rata je bio jedan od najvećih šokova, s obzirom na favoriziranu prosvjetiteljsku eru, koja je čovjeka reducirala isključivo na njegov racionalni dio. Da, dugo vremena zapravo teoretičari, dugo vremena se povijest religija morala sakriti u neka malo prigušena istraživanja antropologije. O povijesti religija se nije govorilo, a isto tako i danas se uglavnom govori o povijesti religija samo u kontekstu lokalne, dominantne religije, slabo se izlazi u neke komparativne sfere, a još manje se govori o inicijatskim društvima i o načinu na koji su oni organizirali svijet, odnosno kako su stari Grci funkcionirali u tom svijetu, stari Egipćani i tako dalje. To ne vjerujem čak ni da se uči u školama. Ajde da ako ću, evo tu je kolegica Andreja, ona je profesorica francuskog, valjda ću dobro to reći. Age de lumière. Dakle, doba prosvjetiteljstva isto tako nije neko homogeno razdoblje, nego heterogeno. Mnogo je pomoglo u nekim stvarima, međutim, odmoglo je da se službena religija, mahom crkvena religija, poistovjeti sa religijom kao takvom. Slijedom takvih događanja smatralo se da će se kroz određeno vrijeme, dakle smatralo se da su te religijske pojave, uključujući inicijaciju, s obzirom da su sve religije zapravo imali inicijacijski element i one jesu bile inicijacijske. Dakle, nas je to sad samo na jednoj formalnoj razini. To je na jednoj formalnoj razini, zato sam rekao, crkvene religije. Međutim, po svojoj biti i po Eliadeu, čovjek je po naravi religiozno biće, ali ne mora zbog toga ići u crkvu. I može ići u crkvu, ali ne mora, to nije glavni uvjet. Zapravo o čemu se tu radi? Dakle, ako se život svede samo na prolaznost i trajanje, čovjek je uvijek na gubitku. Na gubitku je da kolike god napore ulagao, da svu tu prolaznost i trajanje zadrži, ne može zadržati. Da, ili jednostavnije rečeno, od rijetkih osoba koje su doživjele visoke godine, onih par odraslih, se vjerojatno, koji su prošli kroz inicijaciju stvarnog odrastanja, se sigurno ne bi mijenjali sa onima koji to nisu napravili. Absolutno. Jer je ipak ljepše biti s druge strane, ali ipak postojao je prije, neposredno prije tog dio prosvjetiteljstva, postojao je i rusovski kult djeteta kao ultimativne, dakle, postojao je jedan kult, sad ne ulazeći u opravdanost da ili ne, mislim, neopravdanost je u tome što se jedan aspekt ljudskog bića apsolutizirao
i predimenzionirao. Kad bi to usporedili s ljudskim tijelom, onda bi ispalo kao da neko prerazvije ruku, pa mu je ruka 3 metra. Ona bi mu smetala, nema veze, ali to se prerazvijalo. Zbog toga su bile posljedice takve da je iracionalni dio ljudskog bića, pritom ne mislim samo na instinkte, nego na imaginaciju. Eliade je uvijek naglašavao, najveći minus u 20. stoljeću, uključujući čak i sve te strahote koje su se dogodile u 20. stoljeću, jest nedostatak imaginacije, a imaginacija je sastavni dio mitova. Dakle, mitovi su bili ti koji su nadahnjivali ljude na koji način? Tako što su bili orijentir. Kompas, putokaz, neka vrsta psihološkog kompasa kako da čovjek sobom vlada. Naravno, na arhetipskoj razini, kao što kaže Jung, svaki arhetip je opći, ali se individualizirana. Zbog toga što kad bi se preegzaktno to reklo što se očekuje od osobe napravi, onda ta osoba ne bi mogla na svoj način to napraviti jer bi bilo previše normirano. Mi imamo subotom u Bukari psihoterapiju bajkom. Bajka je također jedan oblik inicijatske priče. Znači, ona se kao i svi ostali hermetički tekstovi može čitati na više razina. Može se čitati doslovno, može se čitati kao nekakva moralna pouka, može se čitati alegorijski i može se čitati anagoški, a isto tako i mit. Recimo, od tih mitova, jedan od najpoznatijih mitova koji isto vrlo rado djeca čitaju, vrlo rado se njime bavi, je mit o Heraklovim radovima, 12 Heraklovih radova, koji su zapravo način na koji čovjek se organizira sebe i organizira svijet oko sebe. Mirče je meni osobno bio jako važan u jednoj fazi, jako sam zbog njega patila. Može to zvučati svakako, ali doslovno je ovako kako je bilo. Mirče, naime, u jednom dijelu svog opusa, koji je meni bio poznat prije nego što sam upisala fakulteta, studirala sam arhitekturu, pa onda s tim i nešto što se zove urbanizam, objašnjava inicijatske, znači najviši inicijati u rimskom društvu su bili ujedno i graditelji gradova, odnosno pontifeksi, osnivači gradova i arhitekti. On objašnjava duhovnu dimenziju gradnje, pa kroz gradnju naravno i svih ostalih umjetničkih zanata, znači stvaranja kao takvog. Mi smo to stvaranje zapravo ogulili od svakog duhovnog Pa kažem, dakle, ta kriza Prvog svjetskog rata, a onda posljedično Drugog svjetskog rata, recimo jedna nezapamćena kriza, dakle, pojava konclogora i gulaga, tako nešto nikada nije bilo u povijesti. To sad ne treba biti nostalgičan, mislim da događali se razne stvari, i ružne i lijepe. Bilo je genocida, ali nikad nije bilo sistematiziran, industrializiran. Dakle, to je produkt jedne vrste, dakle, to je produkt jedne forme mentis, dakle, načina na koje se stvar gledala. Ako se čovjek osakati na neki način, samo na svoj fizički vidljivi oblik koji je manifestiran, na taj način čovjek i na materijalno, u tom smislu po Eliadeu, ne samo po njemu, mislim bio je čitav krug Eranos s kojim je on i surađivao, dakle, čovjek je automatski ponašao se kao slijepac, on je dezorijentiran, a dezorijentiran je i fizički i psihološki. Ne postavlja si nikakva pitanja, ali zapravo kad se postavi pitanje kuda ide ovaj svijet, kuda ide? Da li gdje ide? Da li stoji? Pa da li ide tamo gdje ga odvedemo, vjerojatno. Dobro, ali postoje arhetipske scenarije koji su zapravo podloga ljudskoj individualizaciji. Znači, oni kreću od starting, što Eliade napominje u svojim istraživanjima. Dakle, čovjek je rođen, samim tim što je rođen nije dovršen, i najgore što ga može zadesiti je da samo pluta. Da. I da bludi i da bestijalno luta. Pa jedan od važnih elemenata uopće koncepta inicijacije je taj da se čovjek ne rađaš nego postaješ. Što znači da je tu potreban veliki rad, velike krize kroz koje se prolazi kroz inicijaciju, jako puno učenja i puno rada na sebi da bi se postalo u duhovnom smislu stvarno ljudsko biće. Tu su naravno obredi su tradicionalnim društvima služili za tako nešto, za promociju osobe, odnosno promociju nečeg biološkog čovjeka u duhovnog čovjeka. Pa
Apsolutno. Zbog toga što čovjek, kažem, ako se samo prepusti tim stvarima, radi najgoru uslugu samom sebi. U čemu je tu zapravo? Dakle, svi govorimo da je svijet u krizi. Svijet jest u krizi. To je na kraju i neka vrsta fraze koja je nastala. Svijet je, ne znam, u gospodarskoj, u ekološkoj, ovakvoj, onakvoj krizi. Međutim, Eliade je vidio, odnosno on je držao, da je bit te krize zapravo duhovna kriza. A duhovna kriza znači da čovjek je izgubio kozmičku dimenziju. A kozmička dimenzija nije jednoslojna, nego višeslojna. Tih više slojeva, Hermes Trismegistos, ukratko rečeno, dakle to su tri sloja, grubo rečeno, kako su to gledali Egipćani, odnosno Grci posredstvo. Mi svi je stari narod imamo, konačno hrvatski pleteri su tri. I hrvatski pleteri su tri i tako, znači jedna od bitnijih stvari koje čovjek bi trebao poduzeti u svom životu je da se spoji s tim dimenzijama, od kojih su ove gornje dimenzije, umne dimenzije, u pravom smislu te riječi. To su dimenzije koje su zapravo kompas. Koje razlikuju čovjeka od svega ostalog. A zaborav toga koji se dogodio u 19. stoljeću, a kulminirao je u 20. stoljeću, je po njemu proizveo sve te moguće nevolje. I sad se neko može pitati zašto je on uopće orao po prošlosti, pogotovo ovo što si rekla, dakle povijest, religija i tako to. On je orao zbog toga što je najgore za čovjeka da misli da nema nikakve alternative postojećem stanju koje je mučno, što kaže Cioran, ljudske njuške posvuda. I danas je to još više, puno aktualnije nego što je on to napisao tad u tom vremenu, dakle u drugoj polovici 20. stoljeća. E sad, dakle, prijedlog zapravo jest, Eliadea, da jedna realna alternativa, bez nostalgije, dakle, bez neke lažne nostalgije za prošlost, u smislu prošlost je najbolja, dakle, to nije konzervativizam, to je tradicionalizam, u smislu se uzme ono najbolje iz prošlosti, a zašto? Zato što u prošlosti se kriju određeni ključevi opće ljudskih mogućnosti, koje i mi možemo koristiti. Samo smo izgubili, nije to samo zato, dakle, u antropološkim istraživanjima ljudska vrsta, psihološki, ne tehnološki, nije evoluirala 20.000 godina. To su slični psihološki obrasci koje more čovjeka tisućama godina, ajmo, plus minus 20, ne može se sad to skalpelski odrediti. Ali to su slični obrasci, ali su postojali različiti odgovori na te obrasce. Zato je on preporučio, recimo, njegovo, možda je najveće djelo, povijest vjerovanja i religijskih ideja. Dakle, na koji način su drugi rješavali probleme koje i nas danas more, ali za koje mi nemamo rješenje. Realno rješenje. Mi nemamo realno rješenje da, za te probleme. Mislim na kulturnom, u tom nekom mislim na, smislu. Mi nemamo realno rješenje narodi. Na tom jednom kulturno-civilizacijskoj razini, zato što, da sad kažem pučki, kuda plovi ovaj brod. Dok onaj brod, na primjer 12 Heraklovih radova, plovi kroz 12 Heraklovih, taj brod plovi negdje. Da. A ovaj se ne zna kuda plovi. On naravno ne zna što će ovaj da se čekat plovi. Po sljedeće. Dakle, ta ideja raja na zemlji gdje će, mislim, ljudi u 19. stoljeću su naravno imali veliko oduševljenje s obzirom na to što će se dogoditi. Tehnološki napredak. Tehnološki napredak se poistovjetio sa moralnim i duhovnim napretkom i 21. stoljeće je trebalo biti stoljeće pobjede, gdje će raditi roboti, gdje će ljudi raditi maksimalno, mislim komično je to danas ove perspektive gledati, maksimalno 2 sata ako. Dakle, to su bile utopijske prognoze. Pritom se mislimo na jednu sasvim drugu vrstu rada nego apsolutno, što je ovaj danas. Ali to su bile utopijske prognoze kad će se čovjek jednom konačno osloboditi tegoba crnčenja, da to kažem isto tako. Da, crnčenje bi bilo to, ne rad. Međutim, da, crnčenja, ne rad, nego crnčenja. Zahvaljujući nemogućnosti tehnološkoj da se to ostvari u prijašnjim vremenima. Pritom se mislim na teški fizički rad koji se konstantno ponavlja, koji ne zahtjeva. Eto, sam izraz robot je nastao poljski, ja mislim poljski, češki, pardon. Robot. Robot, a Rus imaju robota, to znači ono, to znači i zapravo. Isto, i česi znači crnčiti. Znači, blistavo 20. koncem i 21. stoljeće, pa mislim konačno postoje te silne zablude da će ljudi živjeti 200, 300, 400, čak da će ostvariti fizičku besmrtnost. Da. Što je paradoksalno, kod recimo Eliadea smrt je dar. Jer misterij zagrobnog života putem inicijacije čovjek otvara nove sfere koje sad i ne sluti. Ali to je mit, evo, Demetra i Had, Perzefona i tako to. Dakle, njegova glavna misija je zapravo bila da čovjek pokuša reaktualizirati mitove koji su uvijek u nama, samo su potisnuti, služeći se Jungom, u kolektivnom nesvjesnom.
Dakle, mi sad nemamo... Svi uvijek prepoznaju. Prepoznaju, ali mi nemamo te kulturno-civilizacijske instrumente kako bi zapravo to bilo nešto što bi zapravo čovjek uobičajeno. Da, danas umjesto inicijacijskih društava ja sam uočila, pogotovo u Zagrebu se osnivaju nekakve masonske lože DOO koje se ono dogovore tri čovjeka pa se osnuju. Jednostavni DOO masonska loža. Međutim, sama inicijacija je uglavnom suočavanje sa smrću kao takvom, jer kažu da čovjek koji nije spreman umrijeti nije ni živio. Smrt je vitalni element inicijacijskog puta. Pa evo, da sad citiram Platona. Dakle, život je, filozof je onaj koji zna umrijeti. E sad, to je jedna isto tako koncepcija koju je, prihvatio, ponudio Eliade. Nije to dogmanski, to je stvar za razmišljanje. On je ponudio, dakle, samim tim što je čovjek rođen ne znači da zna živjeti. Ali samim tim isto tako, što čovjek umre ne znači da zna umrijeti. A dva najbitnija umijeća su znat živjeti i znat umrijeti. Da, to su stvari koje smo nekako čudno zaboravili. Što znači, kad smo kod Hermesa, da se vratimo Hermesu, što zapravo znači hermeneutika? Pa hermeneutika znači otkrivanje skrivenih dimenzija stvari. Dakle, otkrivanje korijenskih dimenzija stvari, koje su i u nama. Ali su zato, kako bi uglavnom rekao, hermetički. Uglavnom se odnosi na tekstove ili na nekakve poruke. Pa, tekstovi su oni koji su za dakle, tekstovi su oni koje smo mi naslijedili. Ali te stvari su nekad bile djelatne, na primjer. Dakle, kad se govori o inicijacijama, Eliade je napisao u ostalom tu knjigu Mistično rođenje. To je zapravo mistično rođenje. To je ponovno inicijacija. Rođenje u duhu, evo, možemo i tako reći. Čovjek se suočava sa različitim pojavama za koje ne zna. Ili to radi stihijski, divlje. Vilano, jel, dobar talijanski, radi to ko divljak, zapravo radi to ko necivilizirano biće. Naprimjer, prva inicijacija koja je jako bitna za čovjeka, on to naziva pubertetskim inicijacijama ili upoznavanje seksualnosti, kad čovjek više nije isti zbog posebnih okolnosti. Ali danas je to šta? Da, da. Stihija, kako koga zapadne? Nekog bolje, nekog loše. Da, da, da. Ili je na stihijskoj, ili je tabuizirano. Ili je tabuizirano. A druga ključna patološki stvar, isto tako ključna, možda čak i ključnija, jest, i to i Jung tvrdi, konačno to su raspravljali u krugu Eranos, u Asconi, kada su se i Scholem, i Jung, i Campbell, dakle, kada su imali svoje sastanke i družili se, dakle, ljudske dobi. Nije slučajno zašto je ljudski vijek. Dakle, nije sad to ova ideologija, treba uvijek biti mlad, lijep i zdrav. Dapače. Dakle, čovjek tek počinje živjeti, to su inicijatska društva favorizirala, sa 40 godina. 45. Možda 42, ko što bi rekao Douglas Adams. Dobro, može i 42, ajde sad ovisi. Kako kod koga, okej. Okay. Ali nakon 40. tek tad čovjek zapravo počinje živjeti. Tek tad se ovdje... može provjeriti je li riječ o čovjeku ili je naprosto biološko biće. A ili o racionalnoj životinji. Problem je u tome kada određena kultura ili nekultura čovjeka svodi, dakle, reducionira ga na racionalnu životinju. Ali on više nije životinja. On je životinja koji ima privjesak razuma. Ali nema ni intuiciju ko bogovi, šta je onda? Da, tu se treba locirati. Mirče je, znači, rođen u Rumunjskoj. Da. I kojim dobrom je otputovao? Otputovao je nakon Drugog svjetskog rata, zbog toga što je... kao i svi Rumuni. Naravno, njihov jezik je srodan, a francuska kultura u to doba, mislim i prije, između dva svjetska rata, a i tako, pogotovo poslije toga, je zapravo bila jedna paradigma u tom smislu, dakle, u smislu takve znanosti, ne današnje znanosti, nego u smislu takve znanosti, jedna superiorna kultura sa svom podrškom. Ne. Nakon toga on bio profesor u Chicagu, jer nakon toga je otišao u 45. do 57. je u Parizu predavao. Nakon toga. Ali međutim, kažem, Francuzi su zapravo imaju taj sens za neke relativno, za nas možda, neobične stvari. Dakle, kod njih je mitologija, evo, samo kad se uzme, ja igrom slučaja se bavim srednjim vijekom, dakle, kad se vidi samo popis koliko je knjiga o srednjem vijeku, da sve što znamo o srednjem vijeku je francuski proizvod. Pa da, ali to je 6-7 tisuća naslova, mislim. Mislim, nije ni čudo. Isto tako se, dakle, isto to se tiče i povijesti religija.
Njega je čak u šali nazivao Cioran, odnosno Cioran, da svi smo mi Rumunji, imamo specifičan odnos prema stvarnosti, mi smo zapravo ne konfesionalno religiozni, nego mi smo istinski religiozni. Zato je poruka od Ciorana, odnosno Ciorana, da za njega više, daleko više vrijedi, daleko više vrijede dva savjeta od čuvara ovaca sa Karpata nego svi francuski akademici koji nemaju života. Uvijek ljubazni vlaški narod. Valahija. Što se dogodilo u Rumunjskoj 45. Kako se promijenila državno uređenje? Pa dobro, promijenilo se državno uređenje koje je išlo prema, mislim, išlo je prema totalitarizmu, naravno, istočni blok i tako, ali mislim da to nije bio jedini... Čaušesku već odmah 45. došao tamo ili kasnije? U to neko vrijeme, ali u čemu se tu zapravo radi, mislim, što je Jelijade primijetio. Dakle, to je jednostavno pseudoreligija, taj totalitarizam takvog tipa, komunistički totalitarizam. Zato tu i je u pravu Jelijade kad kaže da je čovjek po svojoj naravi religiozno biće. To ne znači on može hvatati pseudoreligije. Konačno, istinska religija se pretvorila u ideologiju. Da, da. A to ne samo tad, nego još od Francuske revolucije pa nadalje. Ali totalitarizam, pa mislim, to su sve religijski elementi. U ostalom, Lenina su balzamirali. Zašto? Paradoksalno i zašto? Čaušesku je u Rumunjskoj napravio veliki kulturocid. Ono što je Čaušesku napravio za rumunjsku kulturu se teško može komparirati sa bilo čime što se kod nas događalo u to vrijeme. Čaušesku je porušio tisuće i tisuće srednjevjekovnih gradova, dao je uništiti. Gradio je novi svijet. Gradio je novi svijet. Nulta. Stunde nul. Da. On je uništavao umjetnička djela. Svi veliki rumunjski pisci, intelektualci su napustili Rumunjsku i našli na svu sreću utočište u Francuskoj. I Rusi tako isto. Da, Rusi slično, samo Rusija puno veća, pa neki nisu uspjeli pobjeći. I Rusi nisu ipak rušili svoje srednjevjekovne gradove, to barem koliko oni znamo. Oni su ostavili dekor, da. Da, oni su ostavili Potemkinova sela. Glavna dihotomija kod Mirče Eliade je dihotomija svetog i profanog. Postoji nešto što je sveto i postoji nešto što je profano. Što to zapravo znači? Pa on je i napisao, dakle to je jedna, to je AGM, ja mislim, objavio, dakle to je jedna njegova klasična knjiga, sveto i profano, samo da pokaže te principe. Mi danas, dakle, moglo se to prevesti sakralno i profano, jel? Mislim, kod nas sveto dosta zvuči i ide prema crkvi, ne, ali ne, da, ne bitno. Sakralno isto zvuči kao da je crkveno, sakralno, ali to ne znači zvuči to. Samo, dakle, on je morao naći neki način kako da obilježi te dimenzije postojanja koje su oko nas i u nama. Dakle, više. Dakle, čovjek je jedini kojeg muči ta dihotomija svetog i profanog. Profano je zapravo izraz profanus, biti ispred hrama. Dakle, ali prevedeno ovako pučki, to znači biti ispred svojih mogućnosti. Čekam na svoje više mogućnosti. A te više mogućnosti čovjeka, opet ponavljam, koje su opće ljudske, nisu opće zarobljene u povijesti. One tek čekaju da se opet aktiviraju i reaktualiziraju. On je nazivao sakralnim. Reci li se, postoji li neko akademsko mjesto na kojem se Mirče Eliade danas u Hrvatskoj proučava ozbiljno i njemu slični? Molim te, nemoj plakat. Neću plakati, neću ogovarati svoje, dakle, nomina sunt odiosa, neću ogovarati svoje kolege. Meni kažu kolege sa studija da sve što je napisano drugi dan je zastarjelo. Pa to, što je za mene što je za mene bolesno. Ali šta, dakle, ja sam i rekao da je to za mene bolesno. Dakle, znači ne. Antropolozi? Ma, antropolozi su u postmodernizmu. Mislim, postmodernizam isto ima pluseve i minuse. Nije da ja... Postmodernizam je s jedne strane rušitelj dogmi, a s druge strane sve ide, everything goes. Znači, sve može ići. Može li u tom everything goes-u ići Eliade? Svakako može, mislim, pa Eliade, pogotovo u našoj sredini, on još i nije doživio zapravo svoj pravi cvat. Ne, nije, ne poznaje. Dakle, ali šta se dogodilo u našoj sredini, to je zanimljiv slučaj, dakle, ti mi,
takvi ljudi, jeli, možemo to reći naših godina, ako smijem to tako reći. Dami, dakle, Elijade je bio, što si u našoj, van vremeni. Dakle, u našoj sredini, dakle, te, ajmo reći, jedne dezideologizirani kraj 80-ih godina, dobro, o tome se isto može raspravljati, ali jedni su nekako jenjavali, a druga kamarila nije došla, mislim, to je taj neki vakum. Ostali smo u malom vakumiću, da. E, taj jedan mali vakum je zapravo napravio to da su Elijadeove knjige bile kultne knjige, dakle, kovači, alkemičari, magija i pomodne kulture i tako sve te knjige koje Zora je to izdavala. To je bilo vrijeme kada su ljudi postali jako zainteresirani zbog, kako se sad, evo, izmiče mi ime, Južna Amerika. Kastanjeda. Zbog Kastanjede, pa vjerojatno antropologija doživjela veliki interes. Pa da, ali onda se dogodilo ta, dakle, u tom srazu svjetova došlo je do nekog međusvijeta tih ne znam koliko godina. Gdje ljudi nisu mogli, naravno, ili neki rijetki jesu, ali načelno, ljudi nisu mogli anticipirati ovu krutu, dakle, ovaj korporativni globalizam, kapitalizam, ovako, onako. Jednostavno, poželj, to je bila istinska žudnja, s obzirom da to nije bilo u studijskim programima. A, da, uvijek programima. A da li u studijskim programima, dakle, to su ljudi sa različitih fakulteta, mislim, neovisno da li je to prirodna znanost, tehnička, sve jedno. To svi su osjetili bile, glad za osjetili, tom vrstom strukture osjetili su, svijeta. Osjetili su glad za takvom literaturom, sad naravno za svakom, mislim, i u ostalom i njegova stvar je, kako će to interpretirati. Ali postojala je jedna velika glad. Za tim. To da, tačno. Mislim, to su bila rasprava za današnje, za dan. Onda je došlo pomračenje sunca. Da, onda je malo prestala glada, ali ostale su nam rijetke knjige. Evo, ti si uredio. Sam uredio dosta Elijadeovih knjiga, međutim, mahom su rasprodane. Da, nema, pokazat to. Pokazat ću poslije u torbi, ima ih jedno, mislim, jedno 4-5. Da, ne možemo, uredio, ne možemo ih dobiti. Ova, ne može se dobiti, jer su rasprodane. Da, neki izdavači bi se možda mogli aktivirati. Mirče vam je uvijek hit. Uvijek vam je Mirče hit. Pa, meni je Mirče bio hit u smislu što stvara jedan kontekst za daljnje razmišljanje o nekim stvarima koje ja sam uvjeren, ali ja jesam uvjeren da su stvari koje jesu naše preokupacije i bit će naše preokupacije. Mislim, takve stvari ne mogu. Ja sam rasplakala jednu profesoricu kad tražila nas je da nacrtamo što je za nas grada. Ja sam onda nacrtala Mirčevu. Evo, baš u ovoj knjizi ima. Mirčevu organizaciju za bijanje centralnog štapa Kičmija ili Kristosa u pa sredinu. Pa kaže, on je to, dakle, postojala je jedna tradicionalistička struja. Dakle, on se smatra mekšom strujom. Uostalom, on je bio u akademskoj zajednici. René Guénon, kriza modernog svijeta, ne znam, Julius Evola, koji se opekao s nacizmom, dakle, i sa fašizmom. On je bio u velikim svađama. Dakle, ovaj, kako se zove, Elemir Cola i tako to. Dakle, to je bila jedna malo tvrđa struja u kritici modernog svijeta. Dok Elijade je pokušavao više biti neka vrsta mosta između... Pokušavao je operativno pomoć, međutim, evo, to je bila era kad je on, na primjer, predavao u Chicagu, dakle, to je bila era bitnika i tako to on je imao. Ko što je nekad bilo čak i u Zagrebu, ljudi su dolazili na filozofski faks na predavanja, ne koji su bili samo na filozofskom faksu. To je bilo jednostavno vrijeme oduševljenja prema nekim idejama. Sad, kako je završilo? Kako je? Ali mogući su i novi. Pa, ne, kažem kako je sad završilo. Možda još nešto možemo napraviti. Pa mislim, šta ja znam? Ja mislim, pa dobro, da ne možemo nešto napraviti, ja ne bi bio tu. Mislim, ja sam uvjeren da to vrijeme tek dolazi. Ti si jedno vrijeme bio, surađivao sa jednom malom školom filozofije, Nova Akropola. Oni su vrlo aktivno, intenzivno propagirali neakademske teme filozofijske i praktičnu filozofiju u svakodnevnom životu primijenjenu. Tamo je postojao ogroman interes. Jako puno ljudi je dolazilo na predavanja. Časopis je bio rasprodan. Ja sam ga, evo, prošle godine cijelu svoju kolekciju poklonila jednoj teti koja je oduševljena. Bila je rekla da je to prvi put da čita nešto smisleno u zadnjih XY godina, a svi ti časopisi koje sam ja imala su stari valjda 20 godina.
Pa mislim, ja mislim da interes tek, ja mislim da što više vrijeme prolazi će biti sve veće. Evo, tu je kolega Vladimir Sever, on ima izdavačku kuću Mitopea, mislim, znaš njega. Da, znamo, jeli? Da. Dakle, svi naši surađujete. Mislim, mislim i Mitopea, dakle, Mitopea. To su stvari koje ne mogu, samo se traži kontekstualizacija. Zapravo, traži se samo prijevod jednih uvijek istih vječnih stvari. Gotovo je nemoguće danas pisati fantasy, a čak je i SF naravno nemoguće pisati, ako ga se zapravo ne referira na mitološke, odnosno bajkovne obrasce i ako se nema nekakve elementarne spekulativne metodičke osnove koju zapravo dobivamo iz filozofije. Jel moguće uopće misliti ako se nema filozofijske alate. Ja bih rekao da ne, ali kako ko? A druga stvar je što se podrazumijeva pod pojmom filozofija. Dakle, filozofija u ovom smislu kako se danas podrazumijeva, mislim općenito kako se podrazumijeva, pogotovo kod nas, se zapravo više manje svodi na akademsku prepisku, što nije bio slučaj, na primjer, u antici. Dakle, filozofija je bila kombinacija misli i oživljavanja misli. Dakle, i imaginacije i misli. I praktičnog života. Ne? I praktični život onda proizlazi iz svega toga. O čemu piše Mirče u ovoj knjizi koju imamo? Mit o vječnom povratku. Da. Pa to je zapravo bio jedan od dominantnih mitova koji je naglašavao cikličnost postojanja. Dakle, za znači, razliku nelinearna povijest. Eto, ukrao si mi riječ iz usta. Dakle, za razliku od novijih vremena, konačno kršćanstvo je započelo sa linearnom povijestju i sa svojom eschatologijom. Dakle, što je zapravo preuzeo znanstveni pozitivizam, dakle, jedna linearna koncepcija da sve što je novije je nužno samim time, što je novije bolje nego ono što je starije. Mi to vješamo povratku, dakle, ideja napretka, što je okej, okay, ideja napretka može biti okej, okay, samo je pitanje što se podrazumijeva pod napretkom. U Eliadeu je slučaj da je neminovno prolaženje na isti način kao što je to Jung stavio u smislu sjene. Dakle, ne možeš upoznat svoj svijetli dio bez svojih tmina. A to je mit, mislim, to je i konačno mit o vječnom povratku je usko vezan i uz mit od Demetri i Perzefoni. Mi živimo u svijetu koji je cikličan, svake godine imamo proljeće, ljeto, jesen, zimu. Mi imamo malo tu jedan defekt što recimo Eliade naglašava u svom u zbirci eseja Mefistofeles i Androgin. Dakle, mi imamo taj hemung da ne možemo raditi greške u tom linearnom svijetu. Međutim, on baš zato namjerno citira Goethea iz Fausta, gdje koji je isto jedan kaže, vrlo bitan inicijatski tekst. Apsolutno, pogotovo drugi dio koji je slabije shvatljiv, gdje naglašava Mefistofeles kao pomoćnik koji kaže česam one sile ja koja uvijek hoteš zlo, samo dobro stvara zna. U smislu, ne učiniš li pogrešku, nećeš razumjeti. Da, u tom je smisao vrlo kompleksno. Dobro zlo je najveće pitanje. Da li u tom je smisao cinklizma? Znači, poniranje katabaza i anabaza u ostalom. Mračna noć duše. Mračna noć prije dva dana smo imali Douglasa. Nije cijenjena mračna noć duše. Prije dva dana smo promovirali Douglasa Adamsa koji je imao jednu prekrasnu rečenicu koja kaže mračni tea time duše. The dark tea time of the soul. Dakle, sad kad to kompariraš sa inicijacijom. Inicijacija zapravo je suočenje sa mrakovima da bi ih čovjek nadladao. Uostalom, svjetlo je nastalo iz mraka da bi opet svijetlilo. Ovdje su Mirče Eliade u ovoj knjizi opisuje obrede različite. Opisuje kako povijesni narodi slave novu godinu, recimo što za njih znači nova godina, što znači zapravo započeti iz početka, oprostiti sebi i drugima i krenuti od nule. Koja povlastica? Da. Saturnalije su povlastica. Mislim, kako bi to rekao? Znali su se ljudi i zabaviti. Da, ali to je imalo svoj smisao. Imalo je naravno svoj dublji smisao, ali kažem, znali su se čak i zabaviti. Mislim, neka kapitalistička imitacija toga je karneval. Da, samo nema onog ključnog samo što elementa. Je to da ima dekorat, mislim, ima dekorativnu funkciju. Mislim. Ali to znači oslobođenje samog sebe. Da bi se, a to spada dakle u tu cikličnu koncepciju povijesti i života, uostalom,
Dakle, da bi čovjek mogao biti nov, da bi mogao biti mlad. Neovisno o životnom dobu. Kažem, tri su bile ključne inicijacije što on navodi. Dakle, pubertetska inicijacija, ili on to naziva plemenska inicijacija. Dakle, je seksualnost kao takva vrlo bitna sastojak ljudskog života. Dobro, danas je to na razno razne načine. Puritanizma, vrlo neobično. Ili puritanizma, ili pak perverzija. To neko, da, iz ekstrema teška, ekstrem. Teška je mjera. Onda religijske inicijacije, a dakle ne crkveno-vjerske, nego religijske inicijacije koje muče čovjeka između 40. i 50. godine, kada kaže Eliade, čovjek konačno zajedno sa Jungom, dakle, to je rezime. Tražiti, mislim, već često puta, bar čovjek misli... Obavio si posao, trebaš krenuti u ali, misao. Ali gledaj, manje je ostalo, moguće da je manje ostalo, a više je prošlo, što sad? Kud dalje plovi brod? I šta sam napravio do sad u ostalom? To je ova sredovječna depresija koja je dosta... Middle age crisis. Da. I na posljedku, najbitnije od svega, i što se nikako ne može i nikad se ne može izbjeći, je magijska inicijacija ili misterij zagrobnog života. Sve da čovjek i propusti ove dvije, ovu treću ne može. Da, da, to je tibetanska. Mislim da je, on se nije, ali Jung je tibetanska. Jung je, ali dobro, mislim, evo, u povijesti religijskih vjerovanja, religijske ideja i vjerovanja, naravno, svako od tih civilizacija, odnos prema smrti, ljudi to misle glupo da je to sad kult, nešto o smrti, ovako, onako, daleko od toga. Mislim, to je jednostavno jedina inicijacija, čak i u nihilističkim i ovakvim, ajmo reći, bezbitnim vremenima, ali je neminovna. Da, to se baš mora. Čak i da ima kompasa, ovako, onako, to mora. To se mora svakako. Bilo bi ljepše da ima kompasa, ali što? Što je sve napisao Mirče što bi ovi mladi koji ne mogu možda kupiti knjigu, ali možda mogli se potruditi da je pročitao na engleskom, što bi im preporučio i zbog čega? Pa ja mislim da sad postoji recimo jedna... Preporučio bi da prvo počnu sa Svetim i Profanim, to bi mogao biti neki uvod. Onda postoje mistična rođenja, to je isto tako. Onda slike i simboli, recimo simboli, imaginacija. Dakle, to je ključ. U biti simboli su oni jezik neizrecivog, paradoksalno rečeno. Dakle, oni su oni koji spajaju, oni su sastavni dio mitova. Mitovi zapravo su glavni reflektor koji je, dakle, oni su oni koji spajaju nespojivo, prividno nespojivo. Pa onda mistična rođenja, recimo, sve to na hrvatskom. Kovači bilo, alkemičar, bilo, je to bilo, je malo, bilo, možda ima u knjižnicama. Možda ima, Kovači alkemičar ima to, ima u knjižnicama. Kovači alkemičar, recimo, to je malo za specijalnije Kovač stvari. Kovač je bio strašno važna osoba u tradicionalnim društvima. On je... Zato što je znao sa vatrom. Da, vatra, voda. Vatra, voda. Postoji koliko 4 rođenja. Je. I 4 vrste smrti. Ne? Ali evo, recimo, na primjer, i ova, nažalost, tu izašao zbog razno raznih nesretnih okolnosti. Samo jedan tom povijesti religijske ideja i vjerovanja šteta. Inače su to 3 toma, što je zapravo njegov presek. Ali evo, uskoro će izaći rasprava o povijesti religije. Mislim, kad kažem uskoro, znači do kraja ove godine. O, pa super, to ćemo svakako imati. Koji izdavač? Jesenski Turk. To je dugo, par godina. Pa se čeka, dugo se čeka. Na kojem ja orem. Ne, nije samo ja, nego oru drugi, ali onda ja sam zadnji u lancu. I još jedno važno pitanje da ostane zabilježeno i da ovi koji pokazuju neki interes mogu... imati nekakav orijentir kako da izoru to polje. Koji su još autori iz tog nekakvog hermeneutičkog svijeta koje bi ti preporučio ljudima da čitaju? Evo, prvenstveno Campbell, Junak s 1000 lica. To također je bila, imam samo jedan komad. Još jedan komad. Tu je prevoditelj da neće očevi sa obnovit, koji uložio ogroman trud u to. Onda Šolem je bio, konačno i Jung. Junga isto nekako, mislim, nemamo Jung, mi da, u knjiženju. Ima njegovo živ sjećan, jasno, da. To je isto sve rasprodano, dakle Jung, hajde recimo to nešto, ukratko. Ti hitovi bi bili, meni su krasni oni Campbellovi razgovori, kako se ono zvalo. Jesu, da, Moć mita. Moć mita, samo da. Je to malo prijevoda, ali dobro, neću. Aha, dobro, toga još toga kad bi bilo... Rađaju se toga... i pa sve sad zapravo, ja mislim da nas čeka lijepa budućnost u tom pogledu, jer se
jer je više ljudi u zrelim godinama koji rade zapravo na sličnim stvarima i na sličnim knjigama. Koji se prisjećaju vremena kad im je to bilo dostupno, i pa su shvatili da su generacije odrasle bez toga. I koji na neki način, što je bit mita, to reaktualiziraju. Dakle, to što, evo, kažem, reaktualizacija mita kao neke vrste kompasa u bespućima, za koje ja mislim da će biti još i veće. Ali dobro, to je moje mišljenje. Pa, to ovisi stvarno samo isključivo nama, svima koji smo tu i onima koji nisu tu, ali koji će se možda priključiti. Legenda o majstoru Manolu. To nisam čitao, by the way. A nije prevedeno? Nisam. Ja ne znam. Mislim da čak je nedavno, to nisam čitao. Nedavno? Iskreno. Disput nije. Nismo mi to dobili. Onda nije. Ne, nisam. Disput je od Mirča preveo bengalsku, onu... Da. Roman, da. Nisam čitao to. Ne, mislim, meni se Mirče nije da, koliko god je, ga obožavam, nije mi se svidio kao književnik. Tako i meni. A dobro, što ne znači da... Možda se nekom svidio. Ne znam, vidjet ću kako ovo sad bengalski, to sam vidio, ali evo, nisam nažalost. Ne, ja sam čitala previše... Previše sam možda ja očekivala od tog događaja, jer od Mirča uvijek očekujem jako puno, pa se to nije dogodilo. Jer je to zbilja književnost, pa nisam očekivala možda književnost u tom smislu. Sad što se tiče Mirča, zapravo trebamo koristiti Mirča da bismo vratili Mirča u naš okoliš. On tradicionalno mito vječnom povratku se zapravo sastoji od jednog običaja koje su neki možda pročitali kod Yukiya Mishime u hramu njegovom. Tradicionalna društva su imala običaj da na kraju svake godine ili u nekakvim cikličkim periodima sve što se istrošilo moraju spaliti i obnoviti istovjetno, odnosno koristeći istu recepturu, isti princip kojim je građeno ono prije. U tom recepturi su se naravno ugrađivala i poboljšanja. Nikada nije bilo baš istovjetno. Japanci danas imaju jedan hram kojeg tako svako malo spale pa ga ponovo sagrade i koriste tradicionalne tehnologije. A mislim, renovacija, biti opet novi znači jednostavno osvježenje, prvenstveno psihološko, naravno, mislim, dobro, neko se može i drugačije renovirati, ali prvenstveno da, ovo, se... Da, ova renoviranje umetanjem jastučića nije pokazalo se korisno. Tako, ali mislim, sama ta mogućnost renovacije je zapravo mogućnost novih prilika. Čak i u nekom praktičnom psihološkom životu, ali rekao bih i profanom bi bila velika stvar kada bi ljudi tako razmišljali. Sposobno za počinjanje iz početka, resetiranje na nulu. A da, to je resetiranje, mislim, to olakšava i psihosustav, psihonautu u nama. Tako se nadamo da će se u tom nekom, kako bi se to reklo, metakozmesisu, tako i kozmetika je nastala od toga, ali nije mišljeno na kozmetiku, da će se u nekom metakozmesisu hrvatskog izdavaštva pojaviti puno Mirča i da će mnogi mladi ljudi se sresti sa njim i sa, naravno, svim ostalima koje je nabrojao Petar. Ja vam se sad zahvaljujem, dođite po Mirča, ovo će vam biti dragocjeno iskustvo pročitati ovu knjigu, a ostale, kao što čujem, dolazi do kraja godine nešto, a možda će još nešto doći, nenadano, iznenada. I hvala na pažnji.